Vijesti su u posljednje vrijeme prepune gnjevnih ljudi koji smatraju da su za sve krive banke. Jurišaju na izloge, napadaju institucije. A čak je i poznati nogometaš Eric Cantona pozvao ljude da izvuku novac iz njih. Ali kod nas nije baš tako. Zapravo je sve to više nekako u kolektivnom nesvjesnom. Ni novinari sami se ne bave previše bankarima. Zato je naš Vedran Kukavica odlučio napraviti jedan portret. Dvojica glavnih, Zagrebačka, Privredna, Luković, Prka, kratka povijest hrvatskog bankarstva. Franjo Luković i Božo Prka, Zagrebačka banka, Privredna banka, stupovi bankovne industrije u Hrvata. Pa odakle dolaze i kako su postali ono što jesu? U ono mračno doba jednoumlja o svemu je znamo odlučivala partija. Evo nas u 1970. na sjednici Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske. Zgodan susret s dvojicom očeva danas poznatih sinova. Otac Ivice Todorića tajkuna i otac Ive Josipovića predsjednika. Diskutiraju. Imamo tendenciju opadanja mlađih individualnih poljoprivrednih proizvođača u Savezu komunista, tako da njih ima slovom i brojem svega 1700 u Hrvatskoj, što je negdje 0,8% od ukupnog članstva. Mi možemo na svjetsko tržište jedino uz dotaciju društva. A situacija je, drugovi, takova da bi Centralni komitet Hrvatske i jasno Konferencija Saveza komunista Jugoslavije nad ovom činjenicom trebali ozbiljnije da se pozabave, jer doticanje kapitala da se ulaže u optimalne kapacitete nema i mi umjesto da napredujemo, mi nazadujemo. Zemlja seljacima, tvornice radnicima, banke provjerenim kadrovima. Franjo Luković 16. je godina proveo u Jugobanci, no stari sustav se urušava. Već smo u 1989. Ante Marković je dojurio iz Beograda i oteo Zagrebačku banku Hrvatima ispred nosa. Pretvorba u 45 minuta. Banka je dobila vlasnike, to je kamen temeljac svih budućih bankovnih igara. Ona mora preći granice Jugoslavije i mora se inkorporirati u svjetske financijske tokove i postati njihov nerazdvojni dio. Jer je to u interesu njenom, u interesu Zagrebačke privrede, Hrvatske i Jugoslavije u cjelini. Naš se junak u to doba nakratko sklonio u Varaždin, u Konig, kod Markovićeva menadžera godine, mlađahnog Radimira Čačića. U konkretnim programima projektnim javlja se veliki i dalje zahvat poslovnog centra, koga će trebati izvedbeno projektirati. No evo Lukovića učas natrag. Već 1991. dospijeva ravno na čelo pretvorene Zagrebačke banke. Gdje je u to doba Božo Prka, tada anonimni računovođa u nekoliko socijalističkih poduzeća, iznenadni je napadaj ambicioznosti objasnio tek nakon 20 godina. Tada sam svoju ušteđevinu od 10.000 njemačkih maraka utrošio na kupnju inozemnih knjiga. Uglavnom je to bila američka literatura o ekonomiji, financijama i računovodstvu. To je bio velik novac, tako da sam stvarno kupio hrbu knjiga. Počeo sam se tada baviti procjenama tvrtki i poduzeća. Moj prijatelj advokat, profesor s fakulteta i ja počeli smo održavati seminare kako procijeniti tvrtku, kako ju privatizirati. Kako privatizirati bez novca? Sve su, tvrdilo se, ukrali Srbi. Ostadoše devize u Beogradu. Lošije ne može biti. To je moto s kojim bankari ulaze u novu 91. godinu. Prvi radni dan nije nažalost donio ni jednu promjenu, osim promijenjenog tečaja dinara. U bankama nema deviza, nema ni štediša. Nema štediša, ali izmisliše takozvanu staru deviznu štednju. Majko svih bankovnih vratolomija. Banke knjiže kako im je Beograd oteo puste milijarde, država plaća, građani trguju fantomskom financijskom tvorevinom po malim oglasnicima. Skupilo se toga na hrpe, pa u privatizaciju. Dionice će se prodavati za staru deviznu štednju kod Zagrebačke banke. Prka odavno više nije savjetnik za privatizaciju, državna služba, Škegrin zamjenik, pa onda i ministar financija, priseže. A evo ga uskoro već vrlo razdraganog u vlaku slobode u biranom društvu. Ovo je intervju, ovo je ekskluzivni intervju. Molim vas da malo pazite, da ovo snimite, da ste rekli da nije na kupi. Jeste vi ministar financija ili čega? Da nije sposobno. Financija, samo financija, gledajte, ima tu i... Gledajte ovo, gledajte ovo. Ima i zeleni. Od Požege i Županje sve do Vukovara, nema više ovakvih večara. Kao pravi fiskalni domoljub slijedi Tuđmana i u najšašavijim pohodima. Spreman je čak i usred Washingtona zaratiti s MMF-om i Svjetskom bankom. Sjedinjene države ih, kaže, zloupotrebljavaju.
Ja kao guverner u Svjetskoj banci sam oštro protestirao. Zaista je, rekao bih, neprihvatljivo da se Svjetska banka instrumentalizira ovdje u svrhe definiranja jedne politike koja se mijenja zapravo preko noći. Preko noći je otišao iz ministarstva. Ja odlazim sa mjesta. To je vaša želja? Da, to je moja želja. Imam obiteljski osobnih razloga i tako smo se dogovorili. A dogovorio se da se malo skloni. Nije lijepo iz ministarske fotelje ravno na čelo Državne privredne banke. Godina odmora, eto i njega na financijskom tronu. No kako prodati privrednu kad Franjo Tuđman ne želi ni čuti ni vidjeti nijednog bankara poslije afere s Ankicom Lepej? Hrvatska ima kreditni rejting, to dobro zvuči. Odmah su plasirali prve obveznice, od sad se zadužujemo kao prava država. Pantovčak popušta, dolazi talijanski vlasnik. Kupoprodaja je vrijedna 301 milijun eura, odnosno oko 2,3 milijarde kuna. I Luković se baca u krilo Talijanima. Ako vam se 301 milijun eura čini premalo za privrednu, znajte da država na Zagrebačkoj nije ništa zaradila. A i većina dioničara je dobila dionice Unicredita umjesto eura. Hoće li se vlasnici privredne i Zagrebačke spojiti pa da se hrvatskom bankovnom industrijom upravlja iz jednog talijanskog ureda? Unicredito, kao što znate, posluje prema federalnom modelu korporativnog upravljanja, što bankama unutar grupe donosi veliku autonomiju. Vlada Republike Hrvatske ima mehanizme da ako se takva koncentracija dogodi, da spriječi negativne posljedice. Slijede napada i hrvatskog podzemlja na talijanske banke. Nikakvih mehanizama nije bilo kako bi se otkrilo tko je napao i isprebijao Božu Prku na stubištu vlastitog doma 2002. Imamo ovoga dva fotocrteža počinitelja. Imamo nekakve osobe koje su on, supruga i još ostali nekakvi građani izdvojili. A Luković je godinu dana poslije tražio da mu država kaže što ili tko je famozni Retak. Fantomska tvrtka u stečaju koja je odmaglila s njegovih 170 milijuna kuna. Naši odvjetnici od danas imaju zadatak otuđeni novac vratiti Zagrebačkoj banci što prije. Napokon 10 bezbrižnih godina. Prka i Luković nadrasli su državu. Ona treba njihovu pomoć. Mogu živjeti od državnih obveznica i minusa na tekućim računima. Nema godine da uz plaću i privilegije ne kapne koji milijun bonusa. Zvuči mnogo. Ali ima i onih koji kažu, ono što su oni napravili za vlasnike svojih banaka vrijedi mnogo, mnogo više.